Godišnja izložba slika književno-likovnog društva Berislavić otvorena je u Radničkom domu u Slavonskom Brodu. 28 umjetnika izložilo je ove godine svoja ponajbolja djela, ulje na platnu, akrile, pastele, akvarele, u motivima gotovo svega što nas okružuje. Ovo je 26. godišnja izložba slika, znači da radimo već 26 godina. Večeras izlaže 28 umjetnika, članova ima više, ima ih možda 35-40, ali večeras izlaže samo 28. Svaki umjetnik ima svoje omiljene motive, svaki umjetnik radi u svojim tehnikama koje mu bolje leže. Ja volim akril, neko voli ulje, dio umjetnika radi čudesa u pastelu. Među izlagačima su i brat i sestra Kazimir i Mirjana Buljan, dugogodišnji slikari i članovi društva Berislavić u inspiraciji zapravo pomažu jedno drugome. Više radim zapravo po nekim narudžbama nego ova slika, naziva moja prva slika je zapravo nešto što sam ja radio onako bez neke narudžbe. To je zaista vaša prva slika? Da. Što prikazuje? Prikazuje cvijeće koje je bilo pored mog kreveta na stolu. Na stolu kad sam ja bio na nepokretan. To je bilo 2002. godine, piše tamo na slici. I ležao sam u krevetu i sestra mi je donijela boje pastelne. Prvi put sam ih i vidio i jednostavno sam ih otvorio i nacrtao to cvijeće koje je bilo pored mog kreveta. U olovci sam započela, a onda akvarel, pastel, tako. Sada najviše radim u akrilu jer bi je to prešlo sada apstrakcije, pa bi je to kao u ovom periodu sada prihvatljivije. Izložbu književno-likovnog društva Berislavić svečano je otvorio brodski dogradonačelnik, zahvalivši umjetnicima na ustrajnosti i kreativnosti kojom grad čine ljepšim i ugodnijim. Uvijek je jedna lijepa prigoda i zahvaliti im na svemu što rade, kako bi u našem gradu, ja bih rekao, poticali, promicali kreativnost, poticali, promicali ljubav prema književnom, literarnom izražavanju, isto kao i likovnom izražavanju, ali možemo reći prema umjetnosti općenito. Izložbu Berislavića u Radničkom domu možete razgledati sve do 27. prosinca. U kratkom programu otvorenja nastupila je ženska vokalna skupina Adastra.